Dame i gospodo, uputila sam dopis predsjedniku Europske pučke stranke Manfredu Weberu, a koji ću na znanje poslati i predsjedništvu Europske pučke stranke te glavnoj kandidatkinji EPP-a za nadolazeće izbore, gospođi Ursuli von der Leyen. Naime, gospodin Weber je prilikom predstavljanja Ursule von der Leyen za glavnu kandidatkinju EPP-a izjavio kako su uvjeti da neka stranka ili grupacija bude članicom Europske pučke stranke i njihovog kluba u Europskom parlamentu poštivanje načela vladavine prava, jednakosti pred zakonom te ostalih temeljnih europskih vrijednosti. Kao što u pismu vidite, od gospodina Webera tražim da se očituje upravo oko stanja vladavine prava u Hrvatskoj, jer kao što znamo u Hrvatskoj ne da se vladavina prava ne primjenjuje, već hrvatski građani svjedoče samovolji, lopovluku i općim zlouporabama koje vrše politički moćnici u Hrvatskoj. Bivši austrijski kancelar Sebastian Kurz osuđen je prije nekoliko dana zato što je lagao na istražnom povjerenstvu u austrijskom saboru ili parlamentu. U Hrvatskoj je Ivan Turudić izabran za glavnog državnog odvjetnika iako je više puta uhvaćen u laži, a izravno je lagao i u hrvatskom saboru. Plenković ga unatoč navedenome daje izabrati za glavnog državnog odvjetnika. Dakle, Plenković i trenutačno vladajuće strukture poručuju hrvatskim građanima da su građani drugog reda u Europskoj uniji, jer pravo na uređenu državu imaju Austrijanci, ali po Plenkoviću Hrvati to pravo nemaju. A upravo je na pitanju Ivana Turudića Hrvatska suočena s organiziranim lažima, koje Plenković i od njega kontrolirani i korumpirani mediji nameću hrvatskoj javnosti. Jedna od doista neukusnih i uvredljivih laži jest prikazivanje Turudića kao nekakvog hrvatskog domoljuba. Tako se Turudića prikazuje kao hrvatskog branitelja koji je proveo 500 dana na prvoj crti bojišnice. Mene su pak hrvatski branitelji iz Virovitičkog kraja zvali i rekli: ma kakav branitelj, gospodin Turudić je u lipnju 1991. bio imenovan predsjednikom općinskog suda i po tim informacijama bio je pripadnik športske čete. Dakle, mogućnost da je Turudić bio na prvoj crti ne postoji. Ali Plenković i korumpirani mediji Turudića prikazuju kao da je on oslobodio Hrvatsku. Druga laž i ruganje hrvatskim građanima je tvrdnja da je Turudić oslobodio Alojzija Stepinca, blaženoga Alojzija Stepinca. Dakle, bestijalnost u laganju je neviđena u današnjoj Hrvatskoj. Je li Turudić možda 2016. godine trebao ponovno osuditi blaženoga Stepinca? A treći slučaj koji ću navesti dokazuje da Turudić nije nikakav domoljub, već izvršitelj korumpiranih struktura koji je u stanju osuditi nevinu osobu, u ovom slučaju hrvatskog branitelja, pri čemu krši zakone te negira postojeće činjenice. Naime, Ivan Turudić je 2012. godine osudio hrvatskog branitelja Željka Gojaka i to na temelju optužbe inicirane u Beogradu od srbijanskog tužiteljstva. Po svim dosadašnjim spoznajama, Turudić je osudio nevinoga čovjeka koji je 6,5 godina odležao u zatvoru. Naime, navedeni slučaj je dokaz medijsko-pravosudnog kartela koji u Hrvatskoj očigledno može sve. Jer pripremu za proces protiv gospodina Gojaka izvršila je supruga Milorada Pupovca, Slavica Vukić, koja je napisala da je srpska obitelj u Karlovcu bila na obiteljskom ručku i onda su došli hrvatski gardisti i ubili oca i malodobnu kći. Dakle, to je priča beogradskog tužiteljstva, koja je izmišljotina. Istina je pak sljedeća. Tog je dana, ratne 1991. godine, na hrvatske vojnike iz navedene kuće bačena bomba, pri čemu su petorica gardista ranjena, među kojima je bio i branitelj Željko Gojak. U samoobrani hrvatski su vojnici otvorili vatru na navedenu kuću, a uslijed čega su poginuli otac i kći, a preživjeli su majka i malodobni sin. U korist gospodina Gojaka svjedočili su i susjed stradalih, koji je srpske nacionalnosti, i svi ranjeni gardisti. Ali Ivan Turudić nije vjerovao zdravom razumu ni svjedocima u Hrvatskoj, već beogradskom tužiteljstvu. A da su hrvatski vojnici imali namjeru ubijati civile, onda ne bi preživjeli ni dječak, ni majka. Usput postavljam pitanje, što bi se u bilo kojem drugom ratu od Izraela do Ukrajine dogodilo s kućom i osobama u kući iz koje bi bili napadnuti vojnici tih država?
Dakle, to je taj domoljub Turudić na djelu. To jest, neka mi na ova pitanja odgovore oni koji Turudića proglašavaju domoljubom. Plenkovićeva vlada, ali i druge stranke koje su dio vladajućeg sustava, čine sve da u Hrvatskoj ne dođe do nikakvih promjena, te da hrvatski građani žive u nepravdi i da sudovi i državno odvjetništvo ne rade za hrvatske građane po zakonu, već da budu zaštitnici korupcije u kojoj će se izmjenjivati lažna oporba i lažni domoljubi, to jest lažna ljevica i lažna desnica, a za hrvatske građane će ostati sve isto. I aktualni slučaj u Ministarstvu kulture dokazuje da se u Hrvatskoj velik dio javne nabave provodi koruptno i manipulativno. I odatle dolazi ovaj strah od europskog tužiteljstva i kod HDZ-a, i kod SDP-a, i kod HNS-a. Jer kada smo 2013. godine ušli u Europsku uniju i kada se značajno povećalo korištenje europskih fondova, vladajuće strukture su te novce koristili jednako kao što koriste novce hrvatskih građana. Oni su ih krali, jer se tada nije znalo da će doći nekakva Laura Kovesi i europsko tužiteljstvo. A europsko tužiteljstvo jest nešto izrazito pozitivno što se Hrvatskoj dogodilo. Ovo je prilika za sve hrvatske građane i hrvatsku državu da se Hrvatska počne oslobađati iz okova korupcije i nepravde. Jer svaki hrvatski čovjek treba biti svjestan da kada bi Hrvatska umjesto Mladena Bajića, Dinka Cvitana i Zlate Hrvoj Šipek imala državnog odvjetnika ili odvjetnicu kao što je Laura Kovesi, plaće u Hrvatskoj bi bile duplo veće, a cijene osnovnih namirnica upola niže. Gospodarstvo bi se razvijalo, Hrvatsku ne bi napuštali hrvatski građani i ne bismo uvozili i jaja, i rajčicu, i češnjak, i meso, već bismo izvozili. Jer rad i poštivanje zakona u društvu ima za posljedicu prosperitet tog društva. Upravo je to razlog zašto Plenković inzistira na Ivanu Turudiću i zašto je realno tako mlaka reakcija lažne oporbe na otvoreno bezakonje i korupciju koji vladaju u Hrvatskoj, a koji svoj vrhunac dobivaju upravo s Turudićem. Naravno da je isto tako jasno da se hrvatski građani ne mogu osloniti na one političke činitelje koji se zgražaju nad Turudićem, pritom govoreći da su Mladen Bajić i Dinko Cvitan bili državni odvjetnici koji su radili svoj posao. Svakome treba biti jasno da nema razlike između Mladena Bajića i Ivana Turudića. Oni su dio vladajućih koruptnih struktura i njihovi zaštitnici. Razlika je isključivo što je Turudić ekscesan u javnosti, a Bajić je po staroj udbaškoj školi u javnosti nevidljiv. I zato bi ovo naglo pokazivanje nekakvog hrvatstva od strane Plenkovića bilo smiješno da nije tragično. Jer samo proglašeni veliki europejac Andrej Plenković bi sada htio da Hrvatska izađe iz Europske unije iz razloga što ne kontrolira europsko tužiteljstvo i što se njegov koruptni sustav sve više demaskira. Svim pak medijskim plaćenicima koji dobivaju porezne novce koje krvavo zarađuju hrvatski ljudi, na njihove tvrdnje da je Hrvatsku tužakam negdje vani, njima poručujem. Ne, ja ne tužakam, već koristim mehanizme koji su mi kao političarki na raspolaganju kako bih spriječila nepravdu, lopovluk i bezakonje u Hrvatskoj. Sve, baš sve što služi toj svrsi jest najplemenitiji oblik domoljublja. Jer vladajuću nepravednu i štetnu nomenklaturu treba demontirati. I to na principima poštivanja zakona i jednakosti pred zakonom.